somos Pilovers. Haljina! Izašlo je. Anđi je genije, ne mogu vjerovati. Ovo je najbolji dar ikad, želim ti se zahvaliti, mama. Također, ima jedan dečko. Možda ga više nikad neću vidjeti, ali ne znam. Svaki put kad razmišljam o njemu... Kako si, rođače? Samo sam pisao, jel? Kada ću upoznati tvoju curu? Nije mi cura, samo prijateljica. To je dobro, ali je kosa totalno neuredna. Postaješ smiješna. Ajde, odit ću te do škole.